Danas govorimo o zanimljivoj priči iz domaćih medija. Novinar je otvoreno progovorio o svom razgovoru sa Željkom Mitrovićem, a tema su masovni otkazi na Pink televiziji. Srđan Kuvekalović, poznati novinar koji radi za Pink, nedavno je imao priliku da razgovara sa samim vlasnikom televizije, Željkom Mitrovićem. Kuvekalović je rekao da ljudi gotovo svakodnevno pitaju njega da li je on na spisku za otkaze, jer se trenutno dijele raskidi ugovora unutar kompanije. Mitrović je javno najavio da planira reorganizaciju i smanjenje osoblja zbog slabijeg učinka pojedinih sektora, što uključuje i značajan broj otkaza. Prema riječima Mitrovića, promjene će trajati oko 60 dana i uključivat će bolne rezove, ali isto tako i nove pozicije koje su već počele da se popunjavaju. Novinar je otkrio da mu Željko Mitrović zasad ne dovodi u pitanje njegov radni status, što je umirilo neke njegove kolege i pratitelje. Njegove izjave odmah su podijelile javnost. Neki su pozdravili iskren odgovor, dok drugi smatraju da pitanje otkaza još uvijek stvara veliku nesigurnost među zaposlenima. Ova priča dio je većeg trenda reorganizacije medija u regiji, gdje su pritisci za učinkovitost i lojalnost sve veći u vrijeme promjena. Mitrović je najavio da će nastaviti donositi promjene sa ciljem da unaprijedi rad mreže i da će javnost biti obavještavana o novim razvojnim koracima. Ako te interesuju pozadine medijskih skandala i unutrašnji odnosi u velikim televizijskim kućama, ova priča o razgovoru sa Željkom Mitrovićem daje vrijedan uvid u ono što se dešava iza kamera.